Pa znate šta se događa? Razlog tome zašto su nam prosječne plaće u turizmu ili u građevini niske je upravo u uvozu 200 tisuća stranih radnika. Od toga više od polovice iz daleko azijskih zemalja, znači bez ikakvih kvota, gdje smo jedino mi upozoravali da moramo uvesti kvote za strane radnike. Svjesni smo naravno da hrvatsko gospodarstvo u ovom trenutku bez određenog broja stranih radnika ne može opstati, ali bez ikakvih kvota oni upravo rade po najnižim cijenama, žive u nehumanim uvjetima i ruši se cijena, znači rada upravo u ovim sektorima i naravno da se to onda odražava kada se zbroji znači na neku prosječnu plaću u sektoru turizma ili sektoru građevine. Vi danas kada odete u bilo koji ugostiteljski objekt na Jadranu pa i ovdje u Zagrebu, znači vi kao prvo morate znati engleski jezik da bi uopće mogli dobiti i naručiti nešto, kavu, piće, bilo što, to je preduvjet jer je to Hrvatska kakvu želimo. Mi imamo nažalost već proces zamjene stanovništva ovim tempom. Ako ne bude i u buduće uvedene kvote, bojim se da ćemo u sljedećih 10 godina imati 500 tisuća stranih radnika, pa da to izračunate na cjelokupan populaciju Hrvatske, to je znači preko 20% i neće nam se dobro pisati. To je glavni razlog.